sadašnjoj kaže napravi mi ono. Je li vam... Ne, napravi što? Znači, Vatanje, što bi mogao tražiti? Što bi mogao tražiti da je nešto sada sabijske? Ali ja to ne znam. Predsjednik Republike kaže da vam je poslao dva dana, ako se ne varam, prije nego što je izišao u javnost, uopće s tom pričom o nalazu SOA iz 2015. Taj nalaz na vaš ured detaljno. Jeste li ga vi proučili? Jesam, nije to nikakav nalaz. Dakle, ono što je predsjednik Republike... Ne, polako, sad ćemo i to rasvijetliti da shvatimo dokle ide protivljenje, bez da ulazimo u sadržaj tih papira. Dakle, mi kao korisnici informacija koje proizvode sigurnosno obavještajne službe, bilo da je to SOA ili da SOA, dobijemo obično neku informaciju koja ima vrlo, recimo to tako, lijepu kompoziciju kao sastavak u školu. Dakle, ima svoju strukturu na neku temu, obrađena, argumentirana i potpisana od onih koji ne rešavaju. Ovo što je predsjednik, temeljem svog ranijeg saznanja ili saznanja njegovoga savjetnika za nacionalnu sigurnost učinio je presedan. Dakle, on je tražio SOA, ne da mu da samo sigurnosnu procjenu iz 9. 14. 19. ili neku recentu koja je rezime tih provjera, nego da potraži u svojoj arhivi, pazite ovo, operativna izvješća agenata SOA koji imaju aparat i koji slikavaju osobu koju prate. Ja moram priznati, u 8 godina mog posla kao predsjednik vlade, nikada do sada nisam vidio uopće ta izvješća. Dakle, ona nikada ne idu van SOA-e, nego služe kao podloga za neku konciznu informaciju o nekoj temi. Što to govori? A, to znači da je on valjda i ranije dok je bio Lozančić, njegov šef SOA-e, tražio takvu vrstu podataka. Kako inače oni znaju za to? Otkud im se znanje za to? Kako ja za to ne znam? Dakle, to nije neka vrsta informacije koja se ex officio i u nekakvoj uobičajenoj praksi dijeli korisnicima informacije.